izuzetno mi je zadovoljstvo što sam na tom putu imala dvije prekrasne žene koje su mi to pomogle. Znači, to je moja urednica, Sandra, koja još nije znala da će mi izdati knjigu kada smo se prvi put vidjeli, ali ja sam to jako znala. Jer sam htjela samo nju i nikoga drugoga, koliko god da čekala, to sam mi onda i rekla. Na kraju se to zaista i ostvarilo i na tome vam Sandra puno hvala. Također želim zahvaliti Alice, koju sam upoznala zaista prije nekoliko godina, koje vode stranicu koju prate, mislim da pola milijuna ljudi onda, to je stvarno veliki zavidni broj ljudi. Velika mi je bila čast uopće prije 3 godine što je moja pjesma bila objavljena na njezinoj stranici. Kada sam joj se prvi puta javila i zamolila da objavi moju pjesmu, na toj stranici su bili autori koji su već izdali puno knjiga, citati raznih svjetskih naših domaćih autora i meni je bila iznimna čast što se moja pjesma uopće našla na toj stranici. Ja sam mislila sam dosegnula nebo, da iznad toga više nema. I zaista sam Alice ovom prilikom i zahvalim što ste mi uopće ukazali tu čast i tamo izdali tu moju pjesmu, odnosno objavili. Znači, nisam trebala biti tamo objavljena, niko to nije morao, ali Alice je. Znači, na jednom putu tako velikom i prekrasnom ne možete sve sami uspjeti, nego uvijek postoji netko koji vas gura i daje vam vjetar u leđa. Zaista, uz dvije posebne meni osobe, koja je moja Marina, koja mi je u tome iznimno pomogla, kada sam me pitala za bilo koji savjet vezano uz knjige što i kako. Njezine poruke koje su bile zaista kilometarske, davali su mi nadu i što god mi nije bilo jasno, ona je bila tu za mene i objašnjavala mi svaki dio što i kako napraviti i da ne odustajem od svojih snova. Tako je bilo. Također želim zahvaliti svoje obitelji koji su bili cijelo vrijeme uz mene i koji su vjerovali u mene i rekli su da ja to mogu. Znači, kuhali mi čaj, nosili poloko, bilo što je trebalo dok sam ja pisala i rekli su da mama ti to možeš. Želim zahvaliti svojim roditeljima, evo mi tata plače, to je 3. put u životu što sam bila da plačem, 2. put bilo kad sam se udavala, ovo je 3. put. I znam savjet od mojih roditelja, znači ima nekoliko savjeta tijekom života koje sam dobivala, uvijek mi je ostao jedan koji bi bio Vlasta u školi, nikada nemoj markirati, rađe dobi 1 i sjedi na satu nego markiraj. Tako je bilo, svi su otišli sa sata i markirali, jednom sam ja ostala i dobila sam 1 zaista. Tako da taj savjet ne bi vam poslušati, svojoj djeci ga neću dati, ali dobro, to je bilo vrlo simpatično. I također želim vam reći da nikada, ali nikada u životu nemojte odustati od svojih snova. Nikada, jer za ništa nije kasno. Meni je trebalo toliko dugo, ali nikada nije kasno. Sve se može kada se zaista želi. Ja sam samo jedan dan odlučila da ću napisati knjigu. To sam negdje htjela sa jedno 16-17 godine, ali nisam imala dovoljno samopouzdanja i bojala sam se da to ne bi jednostavno došlo do čitatelja, jer da neko ne bi razumio, da bi mi rekao da Vlasta ti to ne znaš i to nije dobro. Tako da sam prije nekog vremena odlučila da ću to ipak napraviti, da je to ono što želim i da mislim da znam da to znam raditi. Jer emociju koju nosim u sebi želim ispoljiti van i želim da vi isto uživate u tim emocijama koje znam prenijeti na papir i da svi vi želite živjeti ljubav. Znači, možda netko ne živi, ali ju priželjkuje i svatko od vas može živjeti ljubav, ali samo ako sam otvori svoje srce. Ako ga imate zatvoreno, tu ljubav nećete osjetiti. I svatko zaslužuje ljubav i svi ju možete živjeti. Tako da, to je bio jedan od razloga zašto sam htjela nekome još predočiti putem romana, da zaista bajke nisu samo na filmovima, u romanima nekakvim, nego da zaista roman je napravljen po stvarnom životu ljudi. Znači, nisu romani stvarani iz nekakve samo mašte, nego zaista i svugdje oko nas vidimo ljubav i na taj način živimo ljubav. Eto, to je. Posvjedočila zaista ovo što mi smo se upoznali preko Facebooka. Vlasta je meni poslala pjesmu, meni se pjesma svidjela, ona me zamolila, molim te ako možeš ili možete objaviti pjesmu. Naravno, uvijek to napravim. Čitaj knjigu je dao, zaista otvorio i dao priliku mnogim autorima u Hrvatskoj. I to radim redovno i tu ne radim neku razliku, svima dajem priliku.
jer mislim da mora postojati takva stranica i da mora postojati takva platforma koja to radi. Jer prvo moramo cijeniti svoje i moramo štititi svoje, a onda se možemo diviti onom što nije naše i ono što je negdje drugdje. Ali ne možemo se stalno diviti nečemu što je vani i sve vani divno, a kod nas ništa ne valja. Tako da evo, podržat ću svakog hrvatskog autora. Naravno, kad mi je Vlasta rekla ja ću napisati jedan dan knjigu, ja sam si mislila, ups, hrabra žena. Ja zaista se divim svakom ko napiše knjigu. Vi ne možete misliti koliko je ovo velika stvar. Ovo se sad čini, aha, tu je nekakav papir, nešto tu unutra piše, ma kako može svako. Ovo je čudo, svaka knjiga je čudo, jer tu nad ovom knjigom se sjedilo, dumalo, pisalo, brisalo, ponovno. Mislim, to je za mene svaki put novo čudo. I divim se svakom ko napiše knjigu, divim se i Sandri koja tu knjigu nekako izbrusi, dovrši, da joj sve ono što knjiga treba imati, zato neizmjerno cijenim i mnogim ljudima koji su pitali kako da izdam knjigu, kome da se obratim, ja sam preporučila Sandru, zato jer ona jednostavno taj put zna i ona će vam ga isprtiti i nekako će ga otvoriti i drago mi je da su se spojile ove dvije divne duše i da je tu isto došlo do ljubavi, tako da drago mi je, Vlasta, da si ispunila svoje snove, jer vjeruj mi, kad si mi rekla napisat ću knjigu, mislila sam si, to je veliki zalogaj. To je hrabra odluka i naravno, drago mi je da je ustrajala, jer naravno da se mogu ostvariti svi snovi, ali za te snove treba veliki rad, velika upornost i puno vremena i odricanja. Nije ta knjiga pala s neba, nije Vlasta sjela i u 15 minuta, 20 ili ne znam, pol sata dnevno, mjesec dana i evo ti knjiga. Znam da je iza toga puno rada i drago mi je da sam ti dala priliku. Znam da si u jednom trenutku nestala sa Fejsa, ja sam si mislila, bože, šta je s tom ženom, nestala s Fejsa, je ono ko nestane s Fejsa, nema ga. Ali evo, vratila nam se Vlasta, ona je dotle uporno i marljivo radila, svaka čast i baš mi je drago da ovakva knjiga došla na hrvatske police i sigurna sam da ćete uživati u njoj, da ćete ju poklanjati drugima, onima koje volite. To je isto lijepi, najljepši poklon je knjiga. Eto, želim toj knjizi puno uspjeha, ima prekrasnu i naslovnicu i sama riječ zagrljaj govori puno toga, tako da evo. Hvala svima. Hvala. Ovo je bilo baš krasno. Još dvije riječi samo o Vlastinom pisanju. Vlasta je ovaj roman napisala vrlo samouvjereno, čvrsto, dakle poštujući formu i tom jednom vrlo fino izraženom i jasnom rečenicom. Vidjet ćete sami, dakle ona je cijelo vrijeme drži tu priču pod kontrolom i vodi nas kroz te događaje koji se otvaraju vrlo logično i sa puno razumijevanja za svoje lik. Hoćemo još jedan odlomak čuti. Kad sam već naime, kad sam počela pisati roman, znala sam kako će biti prva rečenica i prvi odlomak i znala sam kako će završiti, ali nisam znala što će se dešavati unutra. Kako sam pisala, tako se radnja dešavala. Znači, jedan dan sam se ljutila na likove, pa sam mislila, napisala sam jedan dio, pa sam mislila, kako je glup, kako je to mogao reći, i maknula sam se s laptopa i otišla sam gore. I nakon nekog vremena sam, kad sam se ohladila, pa sam se vratila i nastavila radnju. Nisam znala što će se dogoditi. Znači, svaki dan je bio jedna nova, kako bih rekla, znači u mašti je nastao jedan događaj koji dan prije uopće nisam znala. Kada bi sjela za laptop i počela pisati, prsti su samo letjeli. I događaj se sam počeo prikazivati koji uopće nisam znala što će se dešavati. Znači, prva rečenica i zadnja su bile odmah u glavi, ali sredina nikako. Zato ću vam sada pročitati dio koji je meni isto među najdražima, a to je njihov prvi susret. Samo da stavim naočale. Neprimice su se gledali ne prozborivši ni riječ. Trajalo je to možda nekoliko sekundi, ali njoj se činilo kao da je vrijeme stalo. Tijelom joj je postrujao čudan nemir. Jednostavno nije mogla maknuti svoje oči s njegovih.
Ušao je u svečanicu, a onako visoki mužan nije mogao ostati nezamijećen. Imao je lagano volovito smeđu kosu koja mu je padala do vrata. Alina iznenada dobila poriv da prstima prođe kroz tu rasporušenu kosu. Tamne oči su je proučavali ispod obrva. Imao je nježne, senzualne usne, a nos mu je bio malo povećen. Na tomu je davalo neki neopisivi šarm. Bio je vrlo privlačan muškarac, ne toliko lijep, koliko privlačen. Zračio je nečim posebnim, kao da je imao 100 magneta u sebi, kao da je imao misiju privući čim više pogleda. Bio je itekako svjestan svog dobrog izgleda. Zračio je samopouzdanjem. Sigurnim korakom krenuo je prema njoj. Alina je iznenada zadrhtala. Tako nešto joj se još nikada nije dogodilo. U jednoj sekundi preokrenuli su joj su misli, želje. Prekrenula se ona sama. A sve to zbog ovog muškarca kojeg je tek ugledala. Skamenila se. Nije se mogla pomaknuti, progovoriti. Provesti anketu da li vjerujemo u ljubav na prvi pogled. I da li ona postoji, da li je ona moguća, i da li ona ima budućnost, i da li može opstati. Znači, ljubav na prvi pogled. Ovako, moram reći nešto sad na ovo što je rekla Alice. Iz ovoga vlastitog iskustva, ljubav na prvi pogled itekako postoji. Traje 15 godina, ima 3 male dječice, tako da molim vas nemojte nikad da vas uvjere da ljubav na prvi pogled ne postoji. Ako bude više ljubavnih romana, možda bude i više ljubavi na prvi pogled. Ako bude više nas vjerovalo da postoji. Imamo li pitanja za Vlastu i za Alice i za ovu ekipu jedinstvenu koja se danas okupila u Megastoru? Mogu ja nešto reći? Poznavate li za ljubavi također? Neću dolaziti napred, ostat ću u sjeni. Ovo nije moje područje. Htjela bih reći, ja Vlastu ne znam. Znam je sa društvenih mreža, mislim da sam upazila pjesme, to je ono što ja radim, čitam poeziju. A ono što mi se izuzetno ovdje sviđa, i ljubavne romane nisam mnogo čitala. Neke klasike jesam i neki su me totalno oduševili, ali ono što sam ovdje primijetila je prvo, to je Prvijenac, što je velika stvar. I potpuno razumijem tu tremu i to je od srca čestitam na ovakvom koraku na hrvatsku književnu scenu. Želim reći da si najbolju moguću urednicu dobila. Sandra je uredila moje 2 knjige. I ono što mi se izuzetno sviđa što je Sandra jedan od onih izdavača koji zapravo poštuje hrvatskog autora, ono što je Alice rekla, i to je izuzetno važno jer ono što zapamtim uvijek, Sandra to često ponavlja, da hrvatski autor formira hrvatsku pamet i da bez toga, naravno, kakva god ona bila, koji god žanr govorili, tu ljudi uvijek nešto imaju za reći i netko tamo s druge strane to može primiti. Još jednom čestitam od srca i želim ti još jednom barem 20 knjiga.